Vidošević je večeras tu, predsjednički kandidat. Ne možete doći ovdje pa da vas svi vide, pogotovo komičari. Znate da ćemo vas zajebati, mislim, moramo. Naša obaveza. Kako sam on se kandidirao za predsjednika i sam se kao, cool, sti. Ne, mislim, bez uvreda, ali da sam kandidirao za predsjednika, meni bi ekipa totalno zajebavala. Da vidim, kandidirao se za predsjednika. Ej, ako ne pobjediš, ubit ćemo te. Na Novoj TV je rekao bio da je 90... Bili su ga prozvali zbog umjetnina, kao kako to da posjedujete umjetnine koje sad puno vrijede. I on je rekao kao, pa dobro, ja sam 90-ih, a niko nije znao za to, ja sam išao po Beču i Parizu i tražio te hrvatske umjetnike, kao. Ja ono, ne, nemoj reći da si 90-ih bio po Beču i Parizu. Nemoj to reći. Još... Još je tražio hrvatske umjetnike po Beču, niste ih tražili po ono, prvim crtama Afganistana ili tako nešto, nego Beč i Pariz, ono, nije baš da vam je bilo teško. Vi niste ih tražili kao, ej, hrvatski umjetnici, halo, ste tu? Dobre, tu je bio jedan, kupio sam se.